Ljudi obično očekuju da će umjetnost naići u galerijama, muzejima, u paviljonima, međutim, rijetko kad očekuju da će umjetnost naići u zvjezdarnici. Međutim, treba podsjetiti da umjetnost nije nekakva dekoracija koja nam uljepšava prostor, nego je ona ujedno i pogled u nas same, jedna introspekcija u područje nesvjesnoga. I kad razmišljamo o umjetnosti na takav način, onda ujedno i uviđamo to da je ona isto jedan oblik istraživanja. Ona je isto jedan oblik učenja, ali ovog puta ne o stvarima oko nas, nego o nama samima. I to je ono što zovemo istraživanje mikrokozmosa. Postoji cijeli jedan svemir u nama koji nam ostaje nepoznat, međutim u koji možemo zaviriti kroz jedan medij, recimo medij snova. Snovi su, ako ih se sjetimo kad se probudimo, oni predstavljaju taj jedan uvid u naše sretne trenutke, u naše traume, u naše strahove, u nešto što smo proživjeli, međutim to ne osvještavamo, ali upravo kad se sjetimo snova, to nam otkriva zapravo da se nešto još dešava u nama, čega možda nismo svjesni za vrijeme budnosti. I zato je ova izložba jako lijepo sjeda sa tom funkcijom zvjezdarnice, koja je cilj istraživanje makrokozmosa, odnosno ovog svemira nama iznad glava. Ali ujedno on se ne može spoznati samo kroz teleskop, nego mi ujedno moramo ući u sebe i vidjeti kako mi doživljavamo sve te koncepte, sve te pojmove. I upravo je zato ova izložba umjetnice Kate izvrsna jer povezuje to dvoje. Znači prvi put sad zvjezdarnica ima priliku biti mjesto istraživanja mikrokozmosa. Možemo vidjeti po odabranim snovima da ti snovi, osim što eksplicitno spominju svemir ili kozmos, oni ujedno ukazuju na jednu univerzalnost. Znači, iako je svako od nas individualno biće, opet dijelimo nešto zajedničko i čini se da to što dijelimo zajedničko dolazi od kozmosa, odnosno to je ta jedna tema koja nas sve povezuje i zato na ovaj način pokazujemo i važnost, znači ne samo prirodnih znanosti nego i umjetnosti, da zavirimo u ta prostranstva nepoznatoga. I ta simbolika kozmosa, čovjeka i kozmosa koja se nalazi u zvjezdarnici je time zaokružena. Kad sam pričao o vezi mikrokozmosa i makrokozmosa, ljudi često ne znaju da kad istražujemo ovaj vanjski svemir, da pojmovi kojima raspolažemo pri shvaćanju tog svemira, te slike nastaju zapravo u nama. Znači, niti prostor, niti vrijeme, niti pojam energije, niti mase, nije nešto što dolazi izvana, što smo našli na nekakvim pločama i kao nekakve aksiome, nego je to nešto što zapravo doživljavamo i razrađujemo kroz jedno neposredno iskustvo. I zato se ne trebamo praviti naivnima da je znanost počiva na nekakvim temeljima koji nemaju veze sa nečim subjektivnim, sa nečim unutarnjim. I upravo istraživanjem i tog unutarnjeg mi dobivamo i bolji temelj za istraživanje ovog vanjskog. Sviđa mi se kod ove izložbe što iako govorimo o snovima, iako govorimo i o svemiru, tu nema puno vizualnog doživljaja, nego je zapravo sve počiva na ideji koja je utkana u riječi. Riječi su kao nekakav oblik apstraktnoga. Znači one, kad čitamo knjigu ili kad pričamo o nečemu, mi si tek sliku moramo stvoriti. Nije kao nekakva vizualna manifestacija gdje već dobijemo sliku kako treba izgledati
I na taj način nam ostaje ta sloboda interpretacije i zamišljanja koju inače nemamo. Znači, to je način na koji možemo otkrivati taj svemir, naš mikrokozmos, bez da ga eksplicitno crtamo. Prolazeći kroz ovu izložbu, čitajući snove, zapravo na to reagiram na dva načina. Jedan je moj osobni, subjektivni, gdje uočavam da se ljudi na neki način razgoličuju pričajući o svojim snovima i to je jedan intimni dio koji zapravo podsjeća me i na vlastite snove. I taj dio nekako doživljavam na taj jedan, rekao bih čak, emotivan način. Pogotovo ti snovi pada u nepoznato. Znači, kroz više snova se provlači ta misao da se ljudi nalaze pred ili pod veličanstvenim svemirom, zvjezdanim nebom i onda često taj proces propadanja, padanja. To je nešto što ja vjerujem da svi mi doživljavamo i možda kroz to vidimo da prolazimo kroz slične psihičke faze ako imamo slične motive u snovima. Ali ono što me pak zaintrigiralo kao znanstvenika, da ljudi su počeli u snovima koristiti već neke pojmove koji možda postoje tek zadnjih 100-tinjak godina. Odnosno, ne bih rekao, recimo u više snova se spominja prostor, vrijeme ili vrijeme, prostor. To je nekakav koncept koji je došao s Albertom Einsteinom i prije toga nije bio poznat u širokom krugu ljudi, a zapravo ovdje ako ljudi već u snovima doživljavaju taj pojam, prostor vremena kao jedne spojene cjeline gdje prostor ovisi o vremenu i vrijeme ovisi o prostoru, da je možda ipak kroz tih 100-tinjak godina taj koncept od nekakvog potpuno stranskog došao i do svakog čovjeka i već se manifestira u snovima. To znači da ipak kao civilizacija usvajamo nekakve koncepte koji možda nisu intuitivni, koji možda ne bih ovako na prvu uvidjeli da postoje, međutim upravo sa razvojem znanja u racionalnom smislu vidimo da se ta jedna nesvjesna, odnosno intuitivna slika upotpunjuje i s tim informacijama, odnosno s tim novim idejama iz tog svijeta racionalnog. Tako da uvijek možemo to poopćiti, da uvijek imamo ispreplitanje između intuitivnog i racionalnog, odnosno između znanosti i umjetnosti. Lijepo mi je vidjeti da se ljudi iznenade kad posjete Zvjezdarnicu, zato što možda su s jedne strane došli da pogledaju kroz teleskop i vide planete, zvjezdano nebo, pokoju maglicu, a zapravo ovdje su dobili još jednu novu dimenziju, odnosno mogu uroniti u jedno novo putovanje, ne tog eksternog svemira, ali kao što sam već naveo, jednog svemira u njima samima. Ja se nadam, iako ih nisam intervjuirao, ali nadam se da su spoznali i taj vid putovanja. I mislim da volio bi da se ovakve vrste suradnja između znanstvenih i umjetničkih institucija nastave, jer upravo rušenjem tih umjetnih barijera između umjetnosti i znanosti mi možemo se nadati da ćemo uspjeti dalje u tom plemenitom cilju spoznavanja kozmosa.